Sat Nam. Danas ćemo raditi meditaciju koja se sastoji od tri dijela i koja utječe na usporavanje procesa starenja. Danas imamo anti-aging tretman. Kroz položaj ruku i vrlo, vrlo duboko i ciljano disanje mi utječemo na kvalitetu opskrbljenja stanica kisikom unutar našeg tijela. One se na taj način regeneriraju, obnavljaju se i na taj način se proces starenja zaustavlja. Znamo da starenje ima svoj tijek. Kada smo mlađi, te stanice su svježije. Kada postajemo sve stariji, one kao da gube na toj snazi, kao da gube na toj vitalnosti. Vježbajući kundalini jogu možemo jako utjecati na taj proces, a ovo je jedna ciljana meditacija koja nam upravo daje to. Dakle, ako želite pomladiti svoju kožu, izgledati mlađe, izgledati ljepše, produbiti kvalitetu svoga daha, ovo je meditacija za vas. Svaka od ovih vježbi može se raditi 1 do 3 minute. Mi ćemo danas raditi 2 minute. Na početku ćemo otpjevati mantru Ong Namo Gurudev Namo 3 puta. Protrljamo dlanove. Ruke ispred srca, palčevi u sternu. Duboki udah kroz nos iz baze kralježnice. Izdah. Novi udah. Om Namo Gurudev Namo. Držimo dah i izdah, opustimo. Ispružimo ruke sa strane tijela. Otvorimo srce, opustimo ramena. 2 minute. Ćemo duboko, duboko, koncentrirano i fokusirano disati. Ovdje je vrlo važna kvaliteta daha. Počnite disati najsporije što možete, potpuno svjesni udaha koji počinje već u donjem dijelu trbuha i polako se širi prema gore, sve do vrha pluća, do ključne kosti. A onda jednako tako, lagano i duboko, izdišemo, vraćajući izdah istim putem. Kada dođemo do kraja, osjetimo da se dijafragma malo uvukla prema unutra. Novi udah teče polako. Osjetite njegov tijek, njegov put, sve do ključne kosti. Izdišite polako. Nastavite svjesno i duboko disanje. Što je dah dublji i kvalitetniji, stanice će se oporavljati brže.
Držite ruke ravne, ramena opuštena. I dišite. I na kraju duboko udahnite još jednom. Istegnite ruke još malo više. Zadržite dah. Izdah. Opustite. I odmah prelazimo na sljedeću vježbu. Tako da na isti način ruke dlanova prema dolje ispružimo ispred sebe, ali malo pod kutem od 60 stupnjeva. Ovaj puta napnite ruke snažno, disat ćemo duboko 2 minute. Ruke su prema gore i van. Dišite najdublje i najsporije što možete. Potpuni fokus je na disanje. Osjetit ćete u ovoj poziciji, ako ispravno držite ruke, da će se one lagano tresti ili ćete osjetiti neku vrstu trnaca unutar ruku. To je u redu. To je zato što su ruke snažne, čvrste, poput čelika. Ovo nije opuštena pozicija. Cijelo vrijeme držite ruke snažno opružene i pod 60 stupnjeva. I dišite. Pozicija može biti izazovna, ali isplati se. Samo držite poziciju, ruke aktivne. Držite dah. U redu je ako se rukice tresu malo. Još malo istegnite ruke u zadnjih 30 sekundi. Još malo jače, još ih učvrstite. Osjetite napetost u ramenima, u rukama, u torzu. Dišite. I duboko udahnite. I stisnite najjače što možete, istegnite, držite, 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 držite. Još malo, još malo. I izdah. Opustite. Umirite na trenutak. I osjetite nevjerojatno mir i balans u cijelom području srca, ramena, ruku. Samo držite oči zatvorene. Zadnja pozicija. Stavimo ruke ispred srca. Svi prstići su skupa, samo su palčevi odvojeni, kao da malo strše od ostalih prstiju. Dlanovi oko 10 cm rašireni. Oči zatvorene, kralješnica ravna, dišite 2 minute, osjećajući samo energiju među dlanovima. Ne zaboravite na sporo i duboko disanje. Dišite vrlo sporo, vrlo duboko. Pratite dah, njegov put, od početka donjeg dijela trbuha do ključne kosti i natrag. Odvojeni palčevi, laktovi su uz rebra. I u ovoj poziciji možete osjetiti malu napetost u rukama. To je u redu. Ovi kutevi pod kojima držimo ruke
utječu na meridijane u našem tijelu i na taj način mijenjaju strukturu naših stanica uz duboki dah koji ih prati. Osjetite samo energiju među dlanovima. Držite još malo. Još malo nategnite palčeve. Osjetite napetost. I duboko udahnite i potpuno zadržite dah. Izdah. Opustite. Ruke u krilu, desni dlan u lijevom. Ostanite u tišini neko vrijeme. Pratite svoje senzacije. Umirite energije. Možete u ovom trenutku osjećati kao da se puno toga događa unutar vašeg tijela. Kao da je promet vrlo užurban. To je točno. I potrebno i poželjno. Pomlađujemo svoje stanice iznutra. Meditaciju možete završiti ili ostati koliko vam je ugodno. Kada završimo, stavimo dlanove ispred srca i izgovorimo mantru Sat Nam. Sat Nam.